Zaprešić odlučio sufinancirati predškolski odgoj i obrazovanje. Na Samoborskom gradskom vijeću 13 točaka dnevnog reda. Raspuštaju se mjesni odbori u općini Jakovlje. Grad Zabok u velikom nedostatku mladog stanovništva. Donosimo najave sportskih događaja za vikend. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Zaprešiću se održala 22. sjednica gradskog vijeća. Među najvažnijim točkama na dnevnom redu valja izdvojiti usvojene odluke o sufinanciranju programa predškolskog odgoja i obrazovanja. Na 22. sjednici gradskog vijeća vijećnici su usvojili odluku o sufinanciranju programa predškolskog odgoja i obrazovanja. Jedan od glavnih razloga donošenja ovakve odluke bilo je uvećanje iznosa sufinanciranja smještaja djece u vrtićima drugih osnivača. Glavni razlog donošenja ove odluke bio je uvećanje iznosa sufinanciranja smještaja djece u vrtićima drugih osnivača, ali u obrtima za obavljanje djelatnosti dadilje. Novi iznosi sufinanciranja koji su utvrđeni su 1200 kuna za prvo dijete, 1300 za drugo dijete i 1900 kuna za treće i svako sljedeće dijete, kako u vrtiću, tako i u obrtu za dadilje. Radi se naravno o 10-satnom programu u vrtićima, odnosno o 10-satnoj usluzi koje pružaju obrti za dadilje. Odluka je od strane svih vijećnika bila usvojena jednoglasno. Mi smo znali da će se to dogoditi zato što je to i ušlo u proračun temeljem našeg amandmana u 12. mjesecu. Ovdje je samo bila korigirana odluka da se stave i neki cenzusi kako bi se privatni dječji vrtići mogli kontrolirati. S obzirom na to da u zadnjih godinu dana nam se sve više javljaju roditelji djece u privatnim vrtićima, apsolutno smo podržali da se cijena izjednači. Međutim, predložili smo još nešto, da se u buduće razmisli i o korekciji cijene. Na sjednici je usvojeno imenovanje Gordane Ane Hübel ravnateljicom dječjeg vrtića Maslačak. Jučer je u Samoborskoj gradskoj vijećnici održana 24. sjednica gradskog vijeća. Na dnevnom redu našlo se 13 točaka, a najvažnije sa sjednice donosi naša novinarka Maja Kuzelj. Na početku su se predlagale izmjene i dopune statuta grada Samobora i poslovnika gradskog vijeća, a onda su se vijećnici udubili u proračun i projekcije za nadolazeće godine. Među ostalim, grad Samobor se zadužuje 37 milijuna 900 tisuća kuna na 10 godina kako bi se financirala nužno potrebna nabava i izgradnja. Nepromjenjive su kamate, interkalarna i efektivna, bez naknade za obradu kredita, bez naknade za rezervaciju i cijeli taj trošak uz ovu kamatu koja ovdje stoji od 0,91%, gotovo nevjerojatno, dakle je 1.851.756 kuna. Zaprimljene su kreditne ponude četiriju banaka i izabrana je ona najpovoljnija. Ovim dugoročnim zaduženjem financirat će se nabava vatrogasnog vozila, izgradnja igrališta s umjetnom travom u Samoboru i Farkašicu, rekonstrukcija nerazvrstanih cesta, izgradnja zamjenskih mostova, izgradnja pješačkih i biciklističkih staza, kao i sanacija klizišta. Govorilo se i o izgradnji novog bazena na području vojarne. Od predviđenih 50 milijuna kuna putem natječaja urbane aglomeracije odobreno je tek 30%. Nedovoljno da bi grad Samobor iz svog proračuna izdvojio nekih još 35 milijuna kuna. Već smo poslali ponovno dopis da se nek još jednom razmotri prijedlog grada Samobora. S druge strane, na listi prioriteta nalazi se izgradnja nogostupa i izgradnje prema Samoboru. Doći će projekat koji će biti vezan kroz dvije, odnosno i tri godine, jer je to dužina, poprilična dužina. Prihvaćen je i prijedlog Upravnog vijeća Samoborskog muzeja za imenovanje Nikoline Puljić-Glasnović na mjesto ravnateljice istog, na mandat od 4 godine. U Jakovlju je održana 21. sjednica općinskog vijeća na kojoj je donesena odluka o izmjeni prostornog plana. Na sjednici se između ostalog govorilo i o raspuštanju mjesnih odbora. Zbog neučinkovitosti mjesnih odbora u općini Jakovlje, na jučer održanoj sjednici donešena je odluka o raspuštanju istih.
Višegodišnja iskustva su pokazala da su nekad i mjesni odbori jako dobro funkcionirali i radili, ali u zadnje vrijeme evo taj posao se smanjio njihov, nisu dobro funkcionirali, u biti se sve svodilo samo na predsjednika. Općinskoj upravi nisu dostavljali nikakva izvješća, čak se kod nekih mjesnih odbora je dogodilo da nakon konstituirajuće sjednice nisu imali niti jedan drugu sjednicu, niti sastanak. Za građane ne postoji razlika jer su svoje probleme do sad rješavali s općinskom upravom. Preko komunalnog i poljoprivrednog redara kojeg smo evo zaposlili prošle godine, ali isto tako i direktnim dolaskom u prostorije općine kod mene i tu su evo iskazali svoje probleme, ali isto tako i dali prijedloge za neke nove projekte kako bi se evo ga poboljšala komunalna infrastruktura na našem području. Na sjednici je također donesena odluka o izmjeni prostornog plana. Najviše zbog toga jer imamo jako puno zahtjeva od naših mještana za uvrštavanje njihovih čestica u građevinsku zonu, a isto tako da bismo malo i olakšali i pojednostavili gradnju na našem području. Dobrodošla promjena je pravilnik o dodjeli općinskih prostora udrugama koje neće više morati plaćati najamnine i zakupe, već samo režijske troškove, a prostori će biti dodijeljeni javnim natječajem. Jučer se održala 32. sjednica Gradskog vijeća grada Zaboka, na kojoj se raspravljalo o revitalizaciji zabavnog sadržaja u Zaboku. Iz grada najavljuju da će stagnacija društvenog života stati provedbom novih projekata. Gradonačelnik Zaboka Ivan Hanžek na sjednici Gradskog vijeća istaknuo je problematiku manjka stanovništva, naročito mladih na gradskom području. Moramo povećati broj stanovnika da bismo i dizali standardi uvjete. Povećat ćemo broj stanovnika u narednih godinu dana za preko 200 novih stanova koji će se izgraditi. Najavljen je i nadhodnik s dizalima koji će omogućiti sigurni prelazak preko željezničke pruge. Omogućavanje da pješaci ili biciklisti sa liftom se dignu preko željezničkih kolosijeka i električne mreže i spuste se na stranu prema trgocentru i obrnuto. Na sjednici je odlučeno krenuti u rekonstrukciju regeneratora u cilju povećanja kvalitete društvenog života u Zaboku. U sklopu samog projekta planiramo izgraditi koncertnu halu, odnosno rekonstruirati taj prostor koji je postojeći i napraviti zgradu koju zovemo Silos, gdje će biti ugostiteljski objekt i prostor za start-upove, co-working prostor, i treću zgradu koju zovemo Inkubator, gdje će biti smješten organizacija civilnog društva i u potkrilju će biti hostel sa 16 ležajeva. Ovaj projekt je u vrijednosti od 33 milijuna kuna, od čega su 28 milijuna kuna sredstva iz Ministarstva regionalnog razvoja, a Zabok sudjeluje s 5 milijuna kuna u ovom projektu koji bi trebao za otprilike 2 godine biti završen. Zaprešički nogometni prvoligaši jučer su pretrpili novi poraz na domaćem terenu protiv Lokomotive, a treća ligaša Bistru ovoga vikenda tek očekuje početak proljetnog dijela sezone. Košarkaši Fortune ovog će vikenda na domaćem terenu ugostiti ekipu Medveščaka, a rukometašica Zaprešića ekipu Zameta. Vječiti protivnik praktički ovoga, bod od njih smo, ovoga, nije to neka velika razlika. Definitivno očekujemo utakmicu na nož, kako se kaže, ovoga, mi smo spremni, ja mislim da je ekipa, ponavljam, ovoga, jako dobro odradila pripreme. Fizički mislim da smo ovoga digli čak kapacitete za 20-30%, izrazito iz te mladosti. Mislim da oni tu na tu svoju agresivnost, na tu svoju mladost i elan možemo ovoga dosta dobiti. Sljedeća utakmica je doma sa Medveščakom koji je trenutačno zadnji na tablici, ali se pojačao sa 2 igrača ove sezone. Sve utakmice su izgubili u egalu, tako da dižu se. Pobjedili su samo jednu utakmicu u nastavku, ali nismo ni baš nešto, mi smo pobjedili 2. Mislim da možemo razvaliti Zamet sa 1 razlike. Možemo ih pobijediti, naravno, mi moramo stvoriti da je ovo domaći teren, da je ovo Zaprešić, da ovdje se na ovom parketu ne mogu uzeti bodovi, nego da se gine za svaki gol, za svaku obranu, tako da mislim da možemo pokazati dobru igru ako ćemo nastaviti ovako u drugom poluvremenu i na treninzima i na kraju krajeva u nedjelju na utakmici. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i gledajte nas ponovno u ponedjeljak u 17:30. Doviđenja.